Dan nakon povijesnog uspjeha Raguze, kolega Davor Lopin upravo ispred dvorane Gospino polje gdje je sinoć bio, kako ste mogli vidjeti, veliki doček. Davore, kakvi su dojmovi iz Raguze? Jesu li u klubu uopće svjesni što su zapravo napravili? Lijep pozdrav Daniela tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Pa upravo odgovor na to pitanje će najbolje dati predsjednik kluba, gospodin Tomislav Tabak. Evo, prije svega čestitke, ali zapravo jeste li svjesni što ste napravili jučer u Splitu? Pa hvala vam na čestitkama. Pa možemo slobodno reći da prije utakmice i nismo bili svjesni što smo napravili, ali nakon utakmice, kada su počeli dolaziti pozivi, kada su počeli mediji izvještava što se dogodilo tada na utakmici, kada smo saznali neke brojke koje prije toga nismo imali, da je ovo prvi trofej općenito Dubrovačke košarke, nacionalni i svega ostalo, postali smo lagano svjesni, ali govorim, još nismo u konačnici došli do toga da shvatimo što smo napravili, ali nadam se da hoćemo. I dalje smo fokusirani na daljnju tijek utakmica i hoćemo još i prvenstvo. Da se ipak vratimo na kup, ovo je bilo vaše treće finale, čini se treća sreća. Pa evo, tako to ispada, iako smatramo da s prošle godine kada smo trebali isto tako, usigurali smo bili Final Four, trebali bi sigurno bi ušli u ovo da smo ga prošle godine već trebali osvojiti. Tako da možemo slobodno reći da smo uzeli ono što je bilo naše. Hvala vam puno, svakako sretno i prvenstvo. Hvala vam. A evo sa mnom je, poštovani gledatelji, kapetanica ženskog košarkaškog kluba Raguza, Katarina Čagalj. Katarina, također čestitke još jednom. Evo, dojmovi su se donekle slegli. Pa ajmo reći da su se slegli nakon neprospavane noći i jutra. Stvarno, cijela ekipa pa jutros bila zajedno i svi pričamo isto. Sinoćnje, svako malo nam je zvonio mobitel, stvarno je bilo nevjerovatan osjećaj. Prvenstvo se već nastavlja ovaj vikend, ovdje u Gospino polje, u dvoranu Gospino polje stiže upravo Šibenik. Pa tako je, evo već peti susret s njima, to je dva kola prije kraja i s tom pobjedom u subotu bi trebali potvrditi prvo mjesto u Ligi za prvaka, što nam to donosi prednost domaćeg terena u finalnoj seriji. U slučaju pobjede Šibenika u Gospinom polju, da kako se može zakomplicirati cijela situacija? Pa može, ali mislim da najveću tu prednost trenutno ima Medveščak i da ćemo s njima igrati finale. Već si rekla, Šibenik, Trešnjevka su posljednja dva kola lige za prvaka. Zaočekivati je tu da Raguza može već u subotu riješiti to prvo mjesto. Međutim, hoće li Raguza igrati u najjačim sastavu? Pa normalno da hoće. Mi već sutra krećemo sa pripremama za ovu subotu utakmicu i idemo prema svome cilju. I tu nema stajanja, nema odmaranja i idemo dalje. Katarina, hvala puno i sretno dalje. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, mogli smo čuti predsjednika Raguze i kapetanicu. Evo, to su ovi posljednji dojmovi nakon velikog uspjeha jučer u Splitu. Raguza je, kao što znate, osvojila prvi trofej u povijesti. Svakako, osim Raguze, imamo u vikendu za nama odlične rezultate i ostalih dubrovačkih klubova. Sve novosti možete čitati na dubrovačkom portalu, a više sportskih vijesti svakako i sutra u Dnevniku od 18 sati u Sportskim minutama. Do sutra, lijep pozdrav!